Dobar dan. Evo, moram stati pred kameru da me lijepo vidite. Dobar dan, pozdrav svima koji nas prate. Zahvaljujem na ovoj lijepoj najavi i možemo krenuti sa prezentacijom. Ja sam Ante Klečina, dakle kao što me gospođa najavila, dolazim iz Varaždinske županije i uz to sam vanjski suradnik na Sveučilištu Sjever gdje sam asistent. Također sam aktivan u udruzi Saveza željeznice koja se također bavi održivim prometom i održivim razvojem. Moj današnji zadatak je kratko vam rastumačiti neke ključne stvari vezano za javni prijevoz, koji je u stvari ključni element ako se želimo boriti za bolji i održivi okoliš u cijelom našem prostoru Republike Hrvatske i cijele Europe. Razlog je vrlo jednostavan. Trećina svih problema koji izviru vezano za klimatske promjene, znači za emisije CO2 i za ostala zagađenja, izvira iz prometa. Nažalost, promet je veliki zagađivač, a ključna stvar u tome je da se događa to da individualni javni prijevoz automobilima ovdje stvara najveći problem jer on, nažalost, najviše zagađuje. A najviše ga koristimo, postoje druge kvalitetne alternative i strateški smo se već opredijelili da ih koristimo, samo ih relativno slabo implementiramo. Neki dijelovi Europe puno bolje, a nažalost Republika Hrvatska baš i ne. Ovo je kratki pregled strateških ciljeva, znači da javni prijevoz kada se uspostavlja, mora uspostaviti, odnosno općenito kada uspostavljamo prometni sustav, javni prijevoz kojeg uspostavljamo, moramo uspostaviti sustav koji mora podupirati ekonomski napredak. Vrlo ambiciozno, prema strateškim dokumentima Europske unije, naročito Bijeloj knjizi i strateškom dokumentu koji se zove Održiva i pametna mobilnost, hvala lijepo, Održiva i pametna mobilnost za područje Europske unije, naš je cilj do 2050. godine u odnosu na 90. smanjiti emisije CO2 za čak 60% u prometu. Moramo povećati sigurnost i ono što je najveći izazov od svih, to ćemo postići ne električnim vozilima, ne nemotoriziranim prometom, iako i njega moramo značajno povećati, ali ključna komponenta u toj situaciji je razvoj sustava javnog prijevoza. Do 2050. godine preko 50% svih putovanja i putničkih kilometara moramo odraditi održivo, to znači javnim prijevozom, primarno željeznicom, autobusnim prijevozom, a nemotorizirani prijevoz koji je komplementaran sa tim modovima mora ići također paralelno razvoj s time. Znači moramo razviti veći udio putovanja kolektivnim prijevozom i stvoriti pozitivnu spiralu istoga. Vrlo kratko što se tiče naših putovanja, tako će izgledati i sva naša putovanja javnim prijevozom, ona su sljedeća. Znači, sva putovanja počinju u pravilu pješice. Znači, do parkiranog automobila morate doći pješice. Morate imati kvalitetno uspostavljenu nemotoriziranu infrastrukturu da bi mogli pristupiti ostalim modovima prijevoza. Ovdje sam pokazao sliku gdje putujemo vlakom i autobusom, usput smo presjeli, ali ključno je, znači, prvi i zadnji dio puta smo odradili pješice. Ovdje se pokazuje komplementarnost sustava javnog prijevoza sa nemotoriziranom infrastrukturom, a to je prvenstveno infrastruktura za pješačenje, isto se može kombinirati i sa infrastrukturom za biciklizam, jer veća vozila javnog prijevoza, prvenstveno sva tračnička vozila, to mogu biti veći tramvaj i gotovo sva željeznička vozila, mogu primati bicikle. Na taj način možemo i također uspostaviti intermodalnost koja je komplementarna i vrlo kvalitetna za kretanje stanovništva okolo. Dolazimo do ključnog slajda vezano za temu ovoga panela. Ovo su eksterni troškovi prometa. To su oni troškovi koje korisnici sami neće platiti. U stvari hoće. Zato jer ćemo to platiti iz naših javnih budžeta. Platit ćemo taj trošak jer ga itekako naše zajednice osjećaju. To su troškovi zdravlja, troškovi vezani za buku, troškovi vezani za emisije CO2, troškovi vezani za sve ostala zagađenja, troškovi dobave energije. I slika je vrlo jasna. Svaki putnički kilometar, to znači jedan putnik putuje jedan kilometar, kada koristimo željeznicu i kada koristimo autobuse, to je značajno manje u odnosu na motocikle i automobile. Nažalost, ova crta što se tiče motocikla je jako velika, to je čisto sigurnosni aspekt. Znači, nažalost, nesreće s motociklistima su za društvo vrlo, često vrlo tragične, gubimo ljudske živote i jako su zahtjevne za liječenja i tako to. A što se tiče automobila, znači automobili su u pravilu 5-6 puta ekološki neefikasniji od javnog prijevoza. Vrlo značajna stavka. Što se tiče prostora, vrlo važna stavka što se tiče upravljanja prostorom. Automobili uzimaju izuzetno veliki prostor. Osim ogromnog prostora za parkiranje, koje u slučaju korištenja javnog prijevoza nema, protočnost automobilskog prijevoza izrazito je mala. Pješački promet je otprilike 10 puta učinkovitiji, autobusni prijevoz također.
Laki željeznički sustav i još i više, a željeznica je tu šampion što se tiče mogućnosti dobave ljude u urbane sredine iz ostalih krajeva, iz suburbanih regija i ruralnih regija. Znači, ovo već pokazuje koliko lakše i kvalitetnije možemo upravljati prostorom uspostavljajući i koristeći sustave javnog prijevoza. Da se ne bi samo držali ekologije, ekonomija je također vrlo važna. Vjerovali ili ne, ali u prosjeku većina istraživanja pokazuje da svaki dolar ili svaki euro ili svaka kuna uloženo u infrastrukturu i u subvencioniranje javnog prijevoza kroz ostalu ekonomiju donese 4 nova dolara ili eura ili kune. Prostori koji su posluženi javnim prijevozom, na njima tvrtke ostvaraju značajno bolje prihode, bolje upravljanje nekretninama, jednostavnije je planiranje prostora i takvi se efekti ne mogu postići ako koristimo mobilnost koja se bazira isključivo na automobilu. Nažalost, javni prijevoz nam je i ekonomski, osim ekološki, kvalitetnija kategorija za kretanje okolo. Ovako bi bilo lijepo da naši gradovi izgledaju, ali da mogu tako izgledati, ne smijemo se parkirati jako puno u gradovima, parkirnog prostora moramo značajno smanjiti i mogućnost dolaska do takvih točaka moramo omogućiti primarno sustavima javnog prijevoza. Onda možemo računati i na ovakvo urbano planiranje, na zeleni okoliš oko zgrada koje možemo iskoristiti za parkove, za druženje građana, a ne nužno za parkiranje. Ovo je jedno od važnijih pitanja koje me isto kolege u zajednici županija često pitaju, kolege koje rade po županijama. Znači, javna uprava bi trebala preuzeti upravljanje javnim prijevozom kao javnom uslugom i trebala bi primarno sama se baviti s time kako organizirati sustave javnog prijevoza, uspostaviti mreže linija i slično. Ovdje ću samo kratko rastumačiti koje su to ključne stvari vezano za mreže linija koje nažalost nemamo. Ovo je primjer koji ne postoji u praksi, ali bi tako trebao izgledati iz Varaždinske županije. Znači, ključna stvar kod planiranja putovanja javnim prijevozom da postoji dobro iscrtana i posložena mreža linija, da postoji kvalitetan vozni red koji omogućava jednostavno korištenje sustava i kvalitetna presjedanja u sustavu. Presjedanja omogućavaju dostupnost drugih linija, na taj način dostupnost čitave regije. U ovoj situaciji važno je znati gdje će putnik ući, gdje će presjesti na neku drugu liniju ako je potrebno, gdje će izaći i koji je vozni red putovanja. Ovdje je uspostavljen primjer sa taktnim voznim redom. Znači, polasti su svakih sat vremena. Ono što je jako zanimljivo kod takvog voznog reda da je onda integriran i da se ti polasci ujedno pretvaraju i u veze koje se ponavljaju u tim pravilnim razmacima. Znači, imamo sve veze u svim čvorovima i moguća su sva presjedanja za daljnja putovanja. Ovo je jedna hipotetska mreža linija za grad Varaždin koju razvijamo na Sveučilištu Sjever, ali se također mogu slični primjeri uspostaviti i za hrvatske županije ili za čitave regije. Također je rađena po ovom principu. Znači, jako je važno da su označena sva stajališta u sustavu, da putnik može znati gdje će ući, gdje može putovati kroz sustav, gdje može presjesti na druge linije i ako se uspostavi opet integrirani vozni red, onda je dostupnost moguća. Znači, vi sa bilo koje linije možete presjesti na bilo koju liniju, znači tehnički gledano s bilo kojeg stajališta možete doći na bilo koje i te se veze ponavljaju čitavi dan. Na taj način možete ostvariti dostupnost sustava javnog prijevoza i na taj način sustav javnog prijevoza može postati izrazito konkurentan u odnosu na automobil. Čak i konkurentniji, jer negdje mogu postojati stajalište javnog prijevoza, a nema parkiranja. Na taj način sustavi, neki dijelovi sustava mogu biti dostupniji javnim prijevozom nego automobilima. Ali to je stvar javnog upravljanja i na to se moramo odlučiti. Strateški već jesmo, sad je to stvar da moramo i praktično napraviti. Ovo je samo jedna povećana slika sustava. Sustavom bi trebalo javno upravljati zašto? Znači, na kraju ću još malo nešto reći o legislativnoj podlozi upravljanja, ali sustavi, baš zbog svega ovoga što smo rastumačili, zbog ekonomskih, ekoloških, prostornih i ostalih prednosti, sustavi javnog prijevoza na lokalnoj i na regionalnoj razini, što je otprilike razina naših metropolitanskih područja ili razina naših županija, ili možda 2-3 županije mogu to raditi zajedno, moraju upravljati lokalnim i regionalnim javnim prijevozom. Moraju upravljati tako da uspostave tijelo s kojim se to može raditi. Najčešće se to radi uspostavom tijela koje se zove prometna uprava, u legislativi se zove nadležno tijelo. Ključno je da takva tijela planiraju vozni red na temelju realnih potreba i istraživanja, da pružaju nadzor sustava, ali da pružaju sve moguće informacije koje se pružaju prema korisnicima bez obzira da li oni planiraju putovanje ili tijekom putovanja trebaju neke informacije da neki prijevoz negdje kasni ili nešto slično. Takva tijela moraju raditi i po proces koordiniranja dodjela ugovora prijevoznicima. I isto tako prikupljaju sva sredstva u sustav i onda prijevoznicima po ugovorima mogu dijeliti
sredstva za njihov rad. Ovo je jako važan princip jer prijevoznici se svakih nekoliko godina, na primjer svakih 7 godina ili 10 godina, mogu pri javnim upravama natjecati tko će dobiti mogućnost da funkcionira u javnom prijevozu, da radi taj posao. A s druge strane, kada se ugovori potpišu, onda svi prijevoznici koji dobe ugovore surađuju i na taj način se može recimo uspostaviti sustav jedinstvene prijevozne karte, da se s jednom kartom možete voziti cijelim sustavom. Dolazimo polako do kraja naše prezentacije, gdje ćemo kratko rastumačiti legislativnu podlogu koja je bitna da se takvi sustavi uspostave. Znači, Europska unija prepoznala je stratešku važnost javnog prijevoza i omogućila je legislativu na razini Europske unije koja može omogućiti sklapanje ugovora o javnoj usluzi. Znači, to su ugovori za javni prijevoz koje javne uprave trebaju sklapati s prijevoznicima i to je postao jedini kanal i jedini dozvoljeni način da se ugovori financiraju, odnosno da se javni prijevoz financira javnim novcem. Pokazali smo tamo na početku prezentacije koji su efekti javnog prijevoza i to ujedno i opravdava javno financiranje jer bi trebalo donijeti značajne ekonomske i ekološke efekte ako financiramo javni prijevoz. Znači, te usluge nisu nužno uvijek komercijalne po čistom cost-benefit principu, ali ako se gleda multikriterijski, znači ekološki, ekonomski, socijalno i tako dalje, javni prijevoz nam je itekako potreban, kako u urbanim, tako i suburbanim i ruralnim regijama. Ugovori mogu biti ugovori o javnoj usluzi za neki pojedini mod prijevoza. Možemo raditi i ugovore o integriranom prijevozu putnika. To znači da se s jednom prometnom upravom može upravljati i autobusima i željeznicom na nekom području i tako dalje. Govorimo primarno o lokalnom i o regionalnom prijevozu. Daljinski prijevoz, intercity prijevoz, još uvijek je većinom komercijalna kategorija u cijeloj Europskoj uniji. Ugovore o javnoj usluzi dodjeljuju ekskluzivno pravo da pojedini prijevoznik ili grupa prijevoznika na nekom području, županije, grada, metropolitanskog područja itd., obavlja uslugu prijevoza više godina. To znači da tu nema onog komercijalnog, klasičnog principa i tržišnog natjecanja svaki dan. Tržišno natjecanje se može odvijati ako javna uprava tako odredi, na način da se prijevoznici natječu za ugovore koji su višegodišnji. Jedanput kad su ugovori potpisani, svi prijevoznici ako se pojave u sustavu surađuju. Ako postoji samo jedan prijevoznik, situacija je nešto lakša. I tu se onda preko takvih ugovora koji su definirani, jasno definiraju sva pravila kako bi javni prijevoz u nekom prostoru mogao nesmetano i adekvatno funkcionirati. Legislativna podloga za to, osim članka 14 povelja o funkcioniranju Europske unije, su dvije uredbe. Ova prva je ključna. Uredba 1370, znači uredbe se izravno primjenjuju u Hrvatskoj u naše zakonodavstvo, iz 2007. godine i uredba 2338 iz 2016. koja je neznatno nadopunila. Putem te uredbe postoji zakonska podloga da naše županije, gradovi koji su već jednim dobrim dijelom sklopili neke ugovore za komunalne prijevoze javne usluzi, znači mogu sklapati ugovore o javnoj usluzi i na taj način uspostaviti učinkovite sustave javnog prijevoza kao što smo pokazali kroz prezentaciju u želji da ostvarimo sve one efekte koje sam također pokazao. I na kraju poruka, javni prijevoz može kvalitetno i učinkovito funkcionirati, može se planirati puno bolje od onoga kako ga imamo i ono što je jako važno, može značajno utjecati na smanjenje štetnih emisija ako ga dobro isplaniramo, učinimo privlačnim i ako će ga građani u puno većoj mjeri nego danas koristiti. Hvala vam lijepo.